Fakultet ekonomije i turizma dr. Mijo Mirković ove godine obilježava 60 godina postojanja. 30. lipnja 1960. osnovana je Viša ekonomska škola. Bio je to prvi studij ekonomije izvan Zagreba. 60 godina znanja, uspjeha i prije svega upornosti. Temelje za razvoj današnjeg sveučilišta postavio je Mijo Mirković, čije ime FET ponosno nosi. I bio bi slobodan reći da nije to slučajno učinio, formiravši upravo studij ekonomije, jer ekonomija je znanost koja zapravo izučava, koja proučava kako društva iz oskudice stvaraju raskoš u našoj krasnoj zemlji, kako zapravo iz kamena stvaraju jedan ugođaj, kako iz ničega stvaraju nešto. Time se ovako slobodnim rječnikom rečeno bavi ekonomija kao društvena znanost. Današnji fakultet ekonomije i turizma tijekom tih 60 godina pohađale su silne, dakle, generacije, brojne generacije studenata. Njih 9000 uspjelo je steći akademski stupanj na jednom od brojnih stručnih ili sveučilišnih studija na sve tri razine visokoškolskog obrazovanja. Zbog koronavirusa 60. se obljetnica obilježava nizom manjih događanja na daljinu. A danas smo se na daljinu susreli i sa unukom našeg Mije Mirkovića, koji se također zove Mijo Mirković i koji je stjecajem okolnosti također bavio se ekonomijom. Dugogodišnja tradicija znanstvenog rada i stvaralaštva nastavlja se u inoviranju studijskih programa koji prate tržište rada. Unaprijedili smo studijske programe unazad nekoliko godina, razvijamo nove studijske programe prilagođene potrebama gospodarstva. Ova situacija sa virusom ubrzala je neke naše planove, tako da već sada smo imali priliku testirati studije na daljinu i to je zasigurno nešto što predstavlja budućnost. A u pripremi imamo i jedan novi doktorski studij unutar kojeg planiramo objediniti sve znanstvene istraživačke resurse svih djelatnika sveučilišta Jurija Dobrile u Puli i naših partnera iz inozemstva. Fakultet ekonomije i turizma pruža vam jedno jedinstveno studentsko iskustvo, sigurno. Doduše, izvjesno je da će to iskustvo biti na daljinu kao i kod svih, međutim, nakon te daljine morat ćemo se ipak približiti, jer jedna neposredna interakcija je nešto što je u prirodi samog čovjeka. Iskustvo je pokazalo i činjenica je da online studiji nisu istisnuli klasične studije. Ne? A kada govorimo o onim klasičnim studijima, onda govorimo o koje su vezane i za zapošljavanje studenata u turističkom i realnom sektoru, obavljanje stručne prakse, međunarodna mobilnost, sportske aktivnosti i ukratko sve ono što ova krasna zemlja, najljepši dio Lijepe naše, može studentima pružiti.